Prvi hrvatski predsjednik, dr. Franjo Tuđman, među 10 ciljeva koje Hrvatska treba neposredno ostvariti, istaknuo je i europeizaciju Hrvatske, odnosno povratak zapadnoevropskoj kulturnoj tradiciji u kojoj Hrvatska mora osigurati svoju samobitnost i drži napredak. Pod time je podrazumijevao povratak svim vrijednostima demokratskih društava, parlamentarnoj demokraciji, zaštiti ljudskih prava, tržišnom gospodarstvu, vladavini prava, stabilnosti i sigurnosti i uključivanje Hrvatske u sve relevantne međunarodne organizacije i integracije, Ujedinjene narode, Europsku uniju i NATO. A upravo NATO i Europska unija temelje svoje djelovanje na tim vrijednostima, zajedničkim svim njihovim članicama i kojima su brojni hrvatski naraštaji teže i zbog kojih su mnogi branitelji u Domovinskom ratu dali ono najvrijednije vlastite živote. I jedna i druga asocijacija čuvaju i osnažuju tu zajedničku demokratsku baštinu svojih članica. Tijekom 9 godina članstva u NATO-u Hrvatska se kontinuirano potvrđivala, a uvjeren sam da će tako ostati i u budućnosti kao predana i pouzdana članica. Prepoznata ne samo među saveznicama, već i u zemljama gdje sudjeluje u misijama. Dobili smo priliku ravnopravno sa ostalim članicama raspravljati o ključnim globalnim pitanjima. Osnažili smo svoj međunarodni položaj na sigurnosnoj, političkoj, gospodarskoj i geopolitičkoj razini. Kad se sjetimo naše bliske prošlosti i svih nedaća koje smo doživjeli 90. godina, članstvo u NATO-u još je vrijednije. Nakon završetka rata, nastavili smo transformaciju, izgradnju moderne hrvatske vojske. Ostvarujući sigurnost i ulaskom u krug gospodarski razvijenih zemalja, dodatno smo približili ostvarenju svog drugog cilja, članstvu u Europskoj uniji. Prije samo 27 godina bili smo korisnici međunarodne pomoći, a sada sudjelujemo u međunarodnim misijama i operacijama potpore miru u drugim dijelovima svijeta. Ovaj naš veliki doprinos NATO-u posebno je istaknuo američki ministar obrane, sekretar Metz, kada je prošle godine u Pentagonu izjavio kako smo mala zemlja koja se bori znatno iznad svoje kategorije. Činjenica kako ćemo ove godine u operacijama i misijama diljem svijeta imati preko 500 pripadnika hrvatske vojske, od čega najviše u NATO operacijama i misijama, a ukoliko želimo biti korak ispred onih koji nam predstavljaju prijetnju, moramo se konstantno usavršavati i učiti. Nema blagostanja i nema napretka tamo gdje nema osjećaja sigurnosti. Onaj temeljni preduvjet za miran razvoj društva, a osobito društva s nedavnim iskustvom rata, kako je Hrvatsko. Sretan sam što na tom putu kročimo ravnopravno, rame uz rame sa saveznicima u NATO. Godinama Hrvatska vojska je prepoznatljiv dio NATO napora u operacijama potpore miru u Afganistanu i na Kosovu, čiji pripadnici aktivno sudjeluju i u inicijativama Saveza i popunjavaju pozicije u NATO zapovjednoj strukturi i strukturi snaga. Visoka razina interoperabilnosti u operacijama i misijama potpore miru rezultat je višegodišnjih zajedničkih vježbi. Intenzivnom suradnjom kroz obuku i vježbe te izgrađivanjem zajedničkih sposobnosti, Republika Hrvatska je prepoznala svoju budućnost unutar ovog Saveza, a pripadnici Hrvatske vojske koji najčešće u praksi preuzimaju provedbu zajedničkih ciljeva čine to vrlo profesionalno i odgovorno, s punim pouzdanjem kako svojim angažiranjem doprinose ciljevima očuvanja stabilnosti, mira i slobode. Stoga ovom prigodom zahvaljujem svim hrvatskim vojnicima, mornarima, dočasnicima i časnicima na predanoj službi u operacijama, misijama i aktivnostima NATO saveza. I believe I'm here because there's a fundamental belief that part of the success of NATO has been based upon its advantage
in technology, in the knowledge that we have, in the technology that's in the systems that we use and that we provide to our soldiers, sailors, airmen, and that they employ to get the job done. Countries like Croatia that have young minds that come up with new ideas, new algorithms, new mathematical approaches, new software technology, can make a huge contribution to the capabilities of the alliance.